U Domu zdravlja Domaljevac liječi se više od 7000 osoba sa područja ove općine. To ne bi bilo ništa čudno da Dom zdravlja nije smješten u prostorije bivše tvornice Džempera. Izgrađena je nova zgrada, ali još uvijek nije useljiva. Manda Abramović iz Grebnica došla je u Dom zdravlja Domaljevac biciklom. Tamo je zatekla pun hodnik pacijenata. Ona, a i ostali pacijenti, znaju da je izgrađena nova zgrada Doma zdravlja. Ali dok ne bude useljena, morat će se i dalje liječiti u ovoj ili nekoj drugoj ustanovi. Smume sad, ja nemam s čim ići. Idem ja ovome za živce u Raši. Trebam dalje ići, nemam s čim. Pa da će preći tamo i bolje će biti u novoj zgrade već ovdje. Sigurno. Liječnici i osoblje rade u otežanim uvjetima, jer u nekim prostorijama gdje su sada smješteni nema ni vode za sterilizaciju ruku. Ali je naročito teško zimi, naročito je teško kad su ovakve situacije, kad imamo i gripozne pacijente, i malu djecu, i stare osobe, i pacijente koji se dijaliziraju, dolaze ovdje zbog raznih komplikacija. U novoj zgradi Doma zdravlja većina poslova je završena. Za useljenje nedostaje još otprilike 100.000 maraka. Kako je natječaja za projekte na bilo kojoj razini vlasti sve manje, datum useljenja u novu zgradu još nije poznat.